glava 7. Kako su lijepe noge tvoje u obući, kćeri kneževska. Sastavci su bedara tvojih kao grivne, djelo ruku umjetničkih. Pupak ti je kao čaša okrugla, koja nije nikad bez pića. Trbuh ti je kao stok pšenice ograđen ljiljanima. Dvije dojke tvoje kao dva blizanca srnčeta. Vrat ti je kao kula od slonove kosti. Oči su ti kao jezera u Hezebonu na vratima batrabimskim. Nos ti je kao kula libanska koja gleda prema Damasku. Glava je tvoja na tebi kao Karmel i kosa na glavi tvojoj kao carska porfira u bore nabrana. Kako si lijepa i kako si ljupka, o ljubavi u milinama. Uzrast je kao palma i dojke kao grozdovi. Rekoh, popeću se na palmu, dohvatit ću grane njezine i bit će dojke tvoje kao grozdovi na vinovoj lozi i miris nosa tvojega kao jabuke. I grlo tvoje kao dobro vino koje ide pravo dragomu mojemu i čini da govore usne onih koji spavaju. Ja sam dragoga svojega i njega je želja za mnom. Hodi, dragi moj, da idemo u polje, da noćujemo u selima. Ranit ćemo u vinograde da vidimo cvate li vinova loza. Zameće li se grožđe, cvatu li šipci, ondje ću ti dati ljubav svoju. Mandragore puštaju miris i na vratima je našim svakojako krasno voće, novo i staro, koje zate dohranih, dragi moj.